hrvatskih branitelja, poštovani branitelji i predstavnici braniteljskih udruga, dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, dragi gosti. Čast mi je pozdraviti vas na proslavi 20. obljetnice osnutka zajednice županijskih udruga HVIDRA-e za Zadarsku županiju. Na početku vas molim da ustanemo i svi zajedno odamo počast domovini. Se željezo, polomile se stijene i šuma se ljudska polomi, ali garda se polomila nije. Čvrsto prignuta uza zemlju, dušmanu u lice se smije. Žive u moždanima roda sveci Hrvata, zenga do zenge, brat do brata, u postrebu ne pršaju duše, čekaju znak trube, ustaće mrtvi, opet iz zemlje, iz grude živi. Oni su tu sa Hrvatskom u dobru i zlu. Molim vas da minutom šutnje odamo počast svim našim braći poginulim. Neka im je vječna slava i hvala i počivali u miru Božjem. Amen. Dame i gospodo, dragi prijatelji, danas smo ovdje kako bismo se prisjetili pobjedničkog domovinskog rata, tih dana ponosa i slave, ali i kako bi odali dužnu počast svima koji su bili sudionici pobjedničkih pozdravi Hrvatske vojske i policije, koji su nam u teškim trenucima naše povijesti donijeli ono najvrijednije, slobodu. A nakon završetka domovinskog rata, upravo su udruge preuzele brigu o hrvatskim braniteljima, o invalidima domovinskog rata, brigu o njihovim obiteljima s posebnim naglaskom na obitelji onih koji se nikada nisu vratili. Danas obilježavamo važnih 20 godina od osnutka jedne od krovnih udruga, zajednice županijskih zajednica, udruga i članova hrvatskih vojnih invalida domovinskog rata Republike Hrvatske, poznati je naravno pod skraćenicom HVIDRA sa Zadarsku županiju. O svemu tome ćemo naravno danas detaljnije čuti i od naših govornika, zato koristim na samom početku pozdraviti izaslanika ministra hrvatskih branitelja Tomo Medveda, brigadira Danijela Kotlara. Pozdravljam župana Zadarske županije Božidara Longina sa suradnicom. Pozdravljam zamjenika gradonačelnika grada Zadra Antu Babića sa suradnicima. Zamjenika gradonačelnika Obrovca gospodina Slobodana Jurjevića sa suradnicima. Pozdravljam i sve ostale gradonačelnike, općinske načelnike i predstavnike jedinica lokalne samouprave u Zadarskoj županiji. Pozdravljam naravno i predstavnike svih udruga proizašlih iz domovinskog rata, ratne vojne invalide, obitelji poginulih branitelja, kao i sve hrvatske branitelje. Pozdravit ćemo naravno i naše današnje domaćine ovdje. U prvom redu pozdravljamo predsjednika glavnog odbora HVIDRA-e za Republiku Hrvatsku, gospodina Josipa Perišu. Pozdravit ćemo i glavnu tajnicu HVIDRA-e, nacionalne HVIDRA-e, gospođu Danijelu Perić.
Također pozdravljam i člana nacionalnog predsjedništva HVIDRA-e i predsjednika zajednice županijskih udruga HVIDRA-e Zadarske županije, gospodina Željka Perića sa suradnicima. I upravo ću gospodina Perića zamoliti da se na početku kao domaćin obrati ovoj današnjoj svečanoj akademiji. Poštovani kolege, invalidi Domovinskog rata, poštovani uzvanici, dame i gospodo. Prije 20 godina osnovana je županijska HVIDRA Zadar, koja u svom sustavu ima tri udruge, i to HVIDRA Donat Zadar, HVIDRA Benkovac i HVIDRA Obrovac. Županijska HVIDRA osnovana je u cilju promicanja istine o Domovinskom ratu, socijalne i pravne zaštite hrvatskih ratnih vojnih invalida Domovinskog rata, te promicanja humanitarnih, socijalnih, zdravstvenih, sportskih i drugih interesa bez namjere stjecanja dobiti. Od samog, radi ostvarivanja svojih ciljeva HVIDRA Zadarske županije, udružena je u zajednicu županijskih zajednica HVIDRA RH i tako sudjeluje u svakodnevnom radu i odlučivanju s tim u svezi. Od samog početka djelovanja županijske HVIDRA-e, provodimo aktivnosti kojima se potiče realizacija socijalne zaštite, pružanje pravne zaštite, pratimo odredbe i akte kojima se reguliraju prava hrvatskih ratnih vojnih invalida, te sudjelujemo u izradi zakona i provedbenih akata, promičemo istinu o Domovinskom ratu, pomažemo sa svojim preporukama u slučaju zapošljavanja hrvatskih ratnih vojnih invalida i njihovih članova obitelji. Promičemo tjelesnu kulturu, jedna od njih, kao što je na primjer Šnido. Pokrećemo humanitarne akcije, jedna od takvih je i za malu Petru Zrilić. Velika smo pomoć invalidima koji se lošije snalaze u ostvarivanju svojih prava, na primjer stambeno pitanje. I to svakodnevno. Nema radnog dana da nam se netko od invalida, bez obzira ili član ili nije, ne obraća zbog nekog od osobnog problema, a naravno zbog stambene problematike. Maksimalno se zalažemo i pomažemo u rješavanju ovog pitanja, bilo kroz dodjelu kredita, financijske potpore ili kao nedavni slučaj deložacija jednog našeg člana iz stana MORH-a. Uz naš trud i razumijevanje djelatnika u MORH-u i djelatnika u Ministarstvu branitelja, nije deložiran, već je dobio mogućnost dodjele otkupa stana. Što se tiče promicanja tjelesne kulture, uz redovno promicanje svake godine, sudjelujemo na Šnidoru, na kojem sudjeluje oko 40 naših invalida, a natječu se u 10 sportskih disciplina. Posebno ću istaći i to da je grad Zadar bio 6 puta domaćin igara Šnidora, na kojem sudjeluju invalidi iz svake županije i svakog grada RH. Citirat ću vam izjavu gospodina Josipa Đakića na 17. Šnidoru. Citiram. Jedan od naših razloga zašto smo peti put kod vas u Zadru je ljepota grada i puno jeftine hotelske usluge koju imamo tu. Svaki puta bili smo lijepo ugošćeni i ne bi bilo čudo kad bi se i dogodine ovaj događaj održao baš u Zadru. To je bila izjava za Zenit portal. I naravno, ponovio se i 6. put. Naravno da nije izostala i njegova zahvala županijskoj HVIDRA-i na vrlo uspješnoj organizaciji 2011. godine, kada je gospođa Jadranka Kosor u ulozi predsjednice vlade otvorila Šnidor. Svi ste čuli preko dnevnih medija za bolest male Petre Zrilić, koja se liječi od opake bolesti u Barceloni. Zadarski list pokrenuo je akciju prikupljanja sredstava i prikupilo se 110.000 eura za njezino liječenje. Međutim, sredstva su namijenjena samo za kliniku u kojoj se liječi i nisu dostatna za sve potrebe boravka, putovanja, stanovanja u privatnom smještaju, pa smo našu inicijativu s gradom Zadrom i Zadarskom županijom pokrenuli akciju prikupljanja sredstava, pošto smo uključili i Caritas Zadar. Odaziv nije za pohvalu gradova i općina, pa molim sve koji su dobili pismo da se sa svojim novčanim prilogom pridruže ovoj humanitarnoj akciji, koja i život znači jer liječenje nije završeno. Ovdje bih pohvalio Zadarsku županiju, koja je uplatila značajna sredstva i poslala zahtjev gore navedenim gradovima i općinama za pomoć u
nastavku liječenja male petlje. Također pohvaljujem i HVIDRA-SK koja je pomogla u prikupljanju sredstava, a i dalje pomaže u nalaženju financijskih sredstava. 20 godina je prošlo tako brzo kao da je jučer bilo. Ja bih se ovom prilikom zahvalio svima koji su pomogli na bilo koji način u radu i postojanju županijske HVIDRA-e. Posebno se zahvaljujem Zadarskoj županiji na godišnjoj financijskoj potpori, te županu gospodinu Božidaru Longinu na logističkoj potpori za ovu našu svečanu sjednicu, kao i njegovim suradnicima, a posebno gospodinu Anti Županu. Također bih istakao odličnu suradnju sa Ministarstvom branitelja, a posebno sa Upravom za pravne i stambene poslove, jer su nam u svakom trenutku dostupni, te na taj način pomažemo da naši invalidi lakše dođu do potrebne informacije o svom statusu. U to ime danas ćemo dodijeliti zahvalnice svima koji su pomogli u ostvarivanju ciljeva naše zajednice, i to Ministarstvu branitelja, Zadarskoj županiji, gradu Benkovcu, gradu Obrovcu i HVIDRA-SK. U koordinaciji smo sa udrugama proizišljih iz Domovinskog rata. Sudjelujemo zajedno u svim prigodama obilježavanja značajnih datuma, u sjećanju na poginule i umrle hrvatske branitelje i druge aktivnosti značajne za hrvatske ratne vojne invalide i hrvatske branitelje. U županijskoj HVIDRA-i zaposlena je gospođa Ana Krstić, koja radi od osnutka županijske HVIDRA-e. Obavlja sve administrativne poslove za županijsku HVIDRA-u, HVIDRA-u Donat Zadar, HVIDRA-u Obrovac i udrugu 112. brigade. Svake godine financijska sredstva se smanjuju, te se pojavio problem plaće djelatnice koja stručno i odgovorno obavlja svoj posao, te ovim putem podsjećamo našeg župana na obećano rješenje problema. Od grada Zadra, po prijavljenom planu i programu, do sada nikada nismo dobili jednu uplatu za rad udruge, iako ostale udruge grad Zadar uredno financira, što je vidljivo na njihovim službenim stranicama. Nadam se da će grad Zadar prepoznati rad naše udruge, te u budućnosti uvažiti naš plan i program, a koji je, kako vidite, opširan i raznolik. Evo, dragi prijatelji, pokušao sam vas u što kraćim crtama upoznati sa postojanjem i radom županijske HVIDRA-e Zadar i nadam se da sam uspio. Hvala na pažnji. Zahvaljujem gospodinu Stajiću. Današnji dan prigoda je da se prisjetimo hrvatskih sinova koji su u presudnom povijesnom trenutku pomogli u obrani ljepote Lijepe naše, koji su po narodnoj navadi radije živjeli s domovinom u nevolji negoli izvan nje u zadovoljstvu. Hrvatskim vitezovima koji su znali da im kosti ne bi počivali u miru zavičaja ukoliko bi ga izdali. I konačno o onima koji su svojoj domovini iskazali osobni dug velik kao sve što su mogli i željeli ikada postići. Evo, iskoristit ću priliku da pozdravimo i generala Mladena Fozula velikim pljeskom. Zapovjednika zapovjedništva za potporu Oružane snage Republike Hrvatske. A sada molim izaslanika ministra hrvatskih branitelja, brigadira Daniela Kotlara, ratnog zapovjednika 113. brigade i 7. domobranske pukovnije, da nam se obratio. Poštovane dame i gospodo, poštovane obitelji poginulih branitelja, poštovani invalidi Domovinskog rata, gospodine župane, poštovani dogradonačelnici, poštovani gospodine generale, ratni zapovjednici, suborci, evo, pozdravljam vas u ime našeg prijatelja i suborca, ministra hrvatskih branitelja, gospodina Tome Medveda, koji, evo, spriječen svojim obvezama, nije nazočan. Međutim, znamo kroz njegovo rad i djelovanje u Ministarstvu branitelja da su nam njegova vrata uvijek otvorena, a da je novi zakon o pravima hrvatskih branitelja išao u cilju rješavanja problema koje imamo. Čestitam i domaćinu predsjedniku Željku Periću na 20. obljetnici utemeljenja županijske HVIDRA-e, dakle udruge koja se bavi specifičnim problemima branitelja koji su dali dijelove svojeg tijela, krv za ovu hrvatsku domovinu. Često možemo čuti i u medijima, pa i među nama samima, da imamo puno udruga, međutim,
mislim da uvijek u druge, posebno zadarske, kada se ističu određeni problemi, uvijek imaju zajednički jezik i uvijek ona strateška pitanja koje muče hrvatske branitelje, uvijek imamo zajedničke nastupe, zajedničke stavove i zajednički se borimo za probleme koje hrvatski branitelji imaju. Zašto su udruge potrebne? Potrebne su da one koji trebaju rješavati, znači birokraciju, administraciju, koje trebaju rješavati naše probleme, da ih potičemo i da ih kontroliramo, nadziremo, kako bi te probleme i doista rješavali. Jer najčešće naši branitelji nisu niti svjesni koja prava ih pripadaju, niti su sposobni kako ta prava ostvariti i zatražiti, i tu su udruge te koje su od nemjerljivog doprinosa u pomoć njima i njihovim obiteljima. Da li kada tražimo pomoć u lokalne zajednice, da li kad tražimo pomoć od Ministarstva branitelja ili kada vršimo pritisak da se određeni problemi ugrade u hrvatske zakone, posebno zakone o pravima hrvatskih branitelja. Jer on mora biti promjenjiv, jer naše vrijeme, sve smo stariji, jedne smo potrebe imali nakon Domovinskog rata kad smo imali 30 godina, druge potrebe imamo danas kad imamo 60 godina. Tako da on mora biti promjenjiv i prilagođavati se potrebama hrvatskih branitelja. Evo, u to ime još uvijek želim vam čestitati na kvalitetnom i dobrom radu i želim vam i dalje da se zalažete, da se borite za interese hrvatskih branitelja, posebno obitelji stradalnika, obitelji poginulih branitelja, pa i specifično branitelja koji su izgubili svoje zdravlje, da i vršite pritisak kako bi se njihov problem, njihov život olakšao. Još jedan put vas pozdravljam ime ministra branitelja i želim vam svako dobro u radu. Zahvaljujem i gospodinu Kotlaru. Narod koji nema svojih junaka, nema svoga ponosa. Nema duha, nema svoje duše. A onaj koji je ispunjen duhom, ispunjen je snagom svemira, što mogu samo ljudi koji vjeruju, a vjerovali su svi oni koji su stali na branik svoje domovine. Pisao je tako i piše Giovanni Matešić Jeremija, na bojišnici i izvan bojišnice, u ratu i miru, ali uvijek s jednom istinom, neiscrpnom temom Domovinskog rata, hrvatske garde, hrvatskih vojnika, vitezova, dragovoljaca, branitelja, naših domaćih zadarskih junaka. Poslušajmo s toga još jednom našeg Giovannija. Zemlja, Hrvatska, ako me ne razumiješ, reci, tko je stigao najdalje? Pogledaj potplate čizama mojih, značeš tko sam, što sam, što mislim. Vidjet ćeš svoje bitke sad zarasle u korovi cvijeća. Hrvatska, ja sam onaj koji znao za ratove, gubitke, smrti, za pobjede i uspjehe. Ja sam onaj koji je znao za tvoje smrti i slabosti. Onaj koji gazio u blatu, vodi krvi, koji nosio je križeve. Ti znaš ko je stigao najdalje. Ti znaš kome si bila pravedna, tko te volio, a kome si bila maćeha, Hrvatska. Ti znaš tko je onoga 28. svibnja bio postrojen i spreman. Ti znaš ko se potrošio. Tko je za tebe uvijek rasipao najbolje, najčvršće, sve što je imao, Hrvatska. Mi vjerujemo i razloga za to imamo biti najponosnija djeca tvoja. Ja ne vjerujem da itko posjeduje savršenije i privrženije ljude od tebe. Ti znaš da u bitkama htjeli smo nadmašiti sebe, Hrvatsko. Ti znaš čije oružje spjevalo je djela koja dolikuju tebi, majko. Ti znaš što je umirući poklonio ti zadnji dar. Hrvatska, uzmi za ruke ratnike tvoje. Njih koji kupali su u znoju i krvi. Tu povorku razbaštine tih čudotvoraca, slobodnih ljudi, jer oni su ti i ti si oni, podneblje, tlo, ljudi, vjera, gradovi, sela. Uzmi Hrvatska za ruke, tu najsnažniju nejač svoju. Oni koji zate hrvali su se sa olujama, koji provodili su noći u budnih straža, koji plašili su se, ali ostajali su i umirali zate Hrvatska. Koji gazili su putovima prašljavim u dugim hodnjama svojim, koji bili su pripravni za smrt, izgovorilo ime tvoje, Hrvatska. Ako ne razumiješ, reci tko je stigao najdalje. Podgledaj potplate čizama mojih. Hrvatska, prljavu maskirnu odoru, smraz noja, miris dima, baruta, sjaj metala, vidi vojnika koji se vratio, neusporedivog ratnika. Gledaj kako kroz humke poginuli tvoji u grobovima njihovim, kad im dojadi mir, zagledani u vjetrove tvoje,
osviješteni sa neizmjernom ljubavlju, slobodom kretanja u obljesku sunca, zlatom sjaje tvoji branitelji. Oni su stigli najdalje, sinovi Hrvata iz mračnih dijelova sirotinskih četvrtih, gradova i sela, sa božanskom dušom tvoga porijekla, veliki poput tebe same, slobodoljupci, bojevnici, obični ljudi određeni za tvoju sudbinu i kol. Amen. Naši su branitelji u najtežim trenucima Domovinskog rata pokazali kako se brani vlastiti prag, koliko je snažno srce koje kuca na rodnu grudu i koliko vole svoju domovinu. Narod koji ne slavi svoje junake nema svoje povijesti, a time ni svoje budućnosti. S nama je danas i župan Zadarske županije, gospodin Božidar Longin, koji je također jedan od dragovoljaca Domovinskog rata. Pozivam stoga gospodina Longina na nas. Hvala gospodine župane. Ante župan, to je vječni župan. Ja sam samo prolazni. Znači, mi imamo jedan županja sa dva župana. Trajnog i prolaznog. Giovanni se javlja, mislim, on se javlja, a malo prije kad je Daniel rekao, kaže, oni koji su 60 godina, to je na njega mislio, jer ja imam 39. I sa Ivan. Taj koji je 60. Evo, dobar dan vam želim, dragi prijatelji, ja vam spravno reći to, dragi prijatelji, jer mi smo zaista prijatelji, mi se svi jako dobro poznajemo. Također, ja pozdravljam gospođu izaslanicu i gospodina izaslanika, a i pozdravljam generala Mladena Fuzova, evo, malo zakasnio je, ali čuli smo se s time da sam i ja skoro zakasnio, tako da znam da je gužva veliko u prometu i njega pozdravljam posebno, jer naknadno došao. Pozdravljam i sve vas koji ste ovdje, naravno oni redoslijedno kako je već Ante rekao da ne ponavljamo. Dakle, još jedan put srdačni pozdrav svima skupa. Nažalost, od kada je povijest ljudskog roda, od tada je i povijest ratovanja. Ali jedno je sigurno da u toj povijesti rijetko kada se zabilježio ovakav rat kakav smo mi imali. Jedan nepravedan rat, naravno, svi ratovi su grozni. Grozni su gdje majke ostaju bez djece, gdje djeca ostaju bez roditelja. No ovakav jedan rat gdje je na jednu silu koja je tada se mjerila jednom od trećih svjetskih sila, na jednu, što Giovanni kaže, gomilu čelika, stalo ispred te gomile jedno srce, jedna volja, jedna želja i to je sve što smo u tom trenutku imali. Nismo bili obučeni, nismo bili spremni, nismo imali logistiku za bilo kakav rat, a kamoli protiv takove jedne sile. Stoga je i veći još problem nastao zato što ljudi koji nisu obučeni kao vojnici, kad ostanu, kad se nađu u takvoj jednoj situaciji, reagiraju puno teže nego oni koji su obučeni. Kažem, povijest nije zapamtila takav rat iz još jednog razloga, što je takva jedna sila kad je naišla na ovako jedan mali, nepripremljen narod koji nije očekivao takvu silu, takvo zlo da će ga snaći sa svih strana, uspio u vrlo kratkom vremenu, jer ovo smo mi napravili u Domovinskom ratu, to sigurno povijest nije zabilježila. Takvu jednu silu odbaciti i osloboditi cijelu našu domovinu od okupacije. U vrlo kratkom vremenu, kažem. Danas smo tu gdje smo. Imamo udruge, imamo našu HVIDRA-u koja brine, koja skrbi. I ovo što je rekao Daniel, čemu sve udruge služe i zašto trebaju postojati udruge, ja bih dodao još jednu, jedan detalj koji je također vrlo bitan, čemu služe udruge i moram na to uvijek osvrtati se i vraćati se ponovno, a to je ono da se ne zaboravi. Nemojmo nikad zaboraviti ovo. I prenosimo to generacijama koje dolaze iza nas, i našoj djeci, i našim unucima, i potomcima, iza nas, ne zato da bi veličali nekoga ili hvalili, da se ne zaboravi zato da oni ne dođu u situaciju u kojoj smo mi bili
90. i 91. Da se znaju uvijek odnositi i da znaju na toj povijesti koju smo mi prošli učiti ono da ih nikada to ne snađe. To je cilj svih nas. To je cilj, dragi prijatelji i udruge ove, to je cilj i vaš predsjedniče. Stoga ja vam zahvaljujem da ste me pozvali na današnji dan, da sam danas s vama ovdje. Županija u sklopu svojih mogućnosti skrbi uvijek ovoj udruzi i skrbi će uvijek ovoj udruzi. Ja se nadam da će što manje biti potreba. Nažalost, mnogi od naših prijatelja su nakon rata stradali, mnogi su čak i ruku na sebe dili. To je ono najgore što se dogodilo u ovom postratnom periodu. Zato, predsjedniče, u to ime čestitam tebi 20. obljetnicu, čestitam svim članovima HVIDRA-e i svima nama koji smo ovdje 20. obljetnicu. Nadam se u sljedećem periodu koji je pred nama da ćemo i dalje biti skupa, da ćemo skrbiti jedni drugima, da ćemo pomagati jedni druge i da ćemo pamtiti uvijek ono što se dogodilo i prenositi na generacije koje dolaze. Evo, vama, dragi prijatelji, svakom osobom želim svako dobro i privatno i da uspijete u životu u svim nakanama što želite i vašim obiteljima, djeci, potomcima. Svako vam dobro želim i želim da se još družimo puno, puno godina. Hvala mi županu Longinu, a kao što je gospodin Perić malo prije najavio, ovako okrugla obljetnica i idealna je prigoda da se HVIDRA Zadarske županije posebnim priznanjima zahvali onima koji su najviše pomagali u njezinom gradu u posljednjih 20 godina. Evo, ja pozivam gospodina Perića sa suradnicima da donese zahvalnice, pa ćemo pojedinačno pozvati sve nagrađene. Prva zahvalnica Ministarstva hrvatskih branitelja, a zahvalnicu će preuzeti izaslanik ministra brigadir Danijel Kotlar. Zahvalnicu će preuzeti predsjednik glavnog odbora HVIDRA-e gospodin Josip Periš. Prijatelji, dame i gospodo, dragi gosti, hvala vam svima na dolasku što ste svojim prisustvom uveličali ovu svečanu obljetnicu 20. godišnjice osnutka HVIDRA-e za Zadarsku županiju. Neka vas sve čuva, dragi Bog, i neka nam čuva našu jedinu domovinu Hrvatsku. Nakon ove naše svečanosti, ja vas pozivam na domjenak kod Roka, u 1 sat bit će sve pripremljeno. Evo, hvala vam na odazivu i svako dobro.